Pa ja se sjećam kad su nam na prvoj godini studija, pitali su nas pitanje, bio je ispit iz glasa. Imali smo zadatak kao govor pred kamerom, jel? I morali smo ispričati kako je to studirati na akademiji. I onda je bilo jako zanimljivo da smo svi kolektivno briznuli u jedan plač. Svi smo plakali ko kiše godine jer smo bili jednostavno puni dojmova. To je bio, nakon nekog vremena ti tek imaš to vrijeme gdje možeš zapravo pogledati, vidjeti što je to sve bilo, šta si ti sve prošao, kako si proširio svoje granice. Jednostavno je to nekakav iscrpan rad na sebi. Mislim da to koliko je god teško, a bilo je teško, toliko je i predivno kad na kraju pogledaš sebe prije i sada i što si sve prošao i kako si ti narastao kao osoba. Ne samo kao glumac, što i kao glumac rastemo ovdje, kao glumci i lutkari, ali najviše kao nekakvi ljudi koji na kraju mogu reći da su zaista prošli sve i da su ostali jednako dosljedni sebi i snažni i nekako svoji. O jednoj rečenici zašto studirati akademiju, pa zato što je jako veselo, zabavno i izazovno i tko god voli pjesmu, glazbu, ples, glumu, ovdje će naći sve što mu treba jer, eto, to je naša akademija. Na Osječkoj akademiji imamo dvopredmetni studij glume i lutkarstva. Možemo se pohvaliti s tim da Osječka akademija je jedina akademija na ovom prostoru koji njeguje kulturu umjetnosti lutkarstva, koja povezuje i pokret, i kreativnost, i glumu, i naravno i animaciju. Imamo različite tehnike od marioneta, ručnih lutaka, štapnih lutaka, animacija dijelova i tijela. Dođite i pogledajte. Dakle, ono što je specifično za studij glume ovdje na Akademiji za umjetnost i kulturu u Osijeku je to što glumi pristupamo kao organičnoj i autohtonoj umjetnosti, a ne kao umjetnosti koja služi nužno dramskom tekstu ili nekakvom redateljskom konceptu. Ono što se meni osobito sviđa je da naši studenti, osim redovite nastave koje pohađaju, imaju takozvanu projektnu nastavu, što uključuje različite inozemne festivale, međunarodne projekte za koje smo jako ponosni, a samim tim i naše metode kojima podučavamo glumu kao takvu su kompaktne sa metodama i pristupima koje njeguju na drugim međunarodnim sveučilištima. Tu bih izdvojila američku PACE akademiju, to je PACE University, Actor Studio, akademiju iz Freiburga, Freiburga Schauspielschule, Anton Bruckner Univerzitet u Linzu, akademiju u Sibiju, u Rumunjskoj i mnoge druge s kojima surađujemo. Pa na akademiji svakako nije dosadno studirati, u svakom slučaju, uvijek se radi nešto novo. Ti projekti zapravo nas izbliže kao studente i kolege i zapravo tu najviše djelujemo zajedno i uvijek se nešto novo radi i svakako nije nekakav uobičajeni koncept fakulteta, nego nekako drugačije djelujemo. Tiče glazbenika, osobno mislim da je dobro studirati na akademiji kako bi još više razvili svoje umjetničke i glazbene sposobnosti i kako bi se priredili jednog dana izaći kao pravi glazbeni pedagozi koji će odgajati buduće generacije nekako, eto, da se izgradimo kao još bolji ljudi. Željela bih čestitati svima onima koji razmišljaju, koji su se odlučili studirati glazbu na Odsjeku za glazbenu umjetnost Akademije za umjetnost i kulturu ovdje u Osijeku. Odsjek za glazbenu umjetnost je najstariji odsjek Akademije i izuzetno smo ponosni na činjenicu da na njemu rade, djeluju vrlo motivirani, stručni i pristupačni profesori koji zajedno sa svojim studentima realiziraju brojne izvannastavne projekte. Najponosniji smo na naše projekte koji su vezani uz vokalnu glazbu, to su međunarodno pjevačko natjecanje Lav Mirski, zatim Intervox, festival vokalne glazbe, te također Glazbos, jedan poseban festival koji se događa u 12. mjesecu koji okuplja sve naše studente i njihove glazbene interese. Lijepo je studirati na akademiji, akademija je jedno uzbudljivo mjesto, a studirati glazbenu pedagogiju ili pjevanje na akademiji je poseban umjetnički doživljaj.
Studij pjevanja na Akademiji za umjetnost i kulturu u Osijeku kao umjetnički studij specifičan je po individualnom pristupu svakom studentu. Naši studenti kroz različite međunarodne umjetničke projekte, operni ansambl, sudjelovanje u koncertnim produkcijama i zajedničkim produkcijama sa drugim odsjecima Akademije imaju priliku otkriti i razviti svoj umjetnički potencijal u smjeru svoje buduće solističke operne karijere. Kao student odsjeka za likovnu umjetnost sam kroz 5 godina stekao jedna velika iskustva, poznanstva, sudjelovao u velikim jakim projektima, upoznao jaka imena hrvatske umjetnosti, stekao jednu praksu, iskustvo od strane predavača, profesora, uprave i zaposlenika Umjetničke akademije. Od toga su ostala neka i dobra prijateljstva. A kako iskoristiti nekako u mojim godinama kad sam upisao, 25. Malo drugačije sam gledao što tiče koncepata, pristupa i svega, pa sam se dao, ono, rekli bi 130% sam angažman u studentskom zboru Umjetničke akademije, tako da smo bili inicirali razne projekte, studentske bienale, Daniela Knifera, podržavali jake projekte, razmjene međunarodnu suradnju što se tiče Jarčevca i tako tih bliskih nama struci projekata. Odsjek za likovnu umjetnost na Akademiji za umjetnost i kulturu nudi jedan sjajan izazov svim budućim studentima. Ovdje imamo jednu zanimljivu platformu koja nudi različite intermedijalne i interdisciplinarne tipove istraživanja. Izuzetno je veliki izazov svake godine pristupiti svakoj novoj generaciji, zato što svaka nova generacija donosi veliki broj novih individualaca. I to je osobito zato što je, osobito je to zanimljivo nama profesorima, zato što je rad na našem odsjeku gotovo isključivo individualan, jel, osobito na praktičnim kolegijima. Umjetnički poziv je svakako jedan od najljepših, najzanimljivijih i najplemenitijih poziva uopće. Studiranje na akademiji omogućit će vam da steknete najbolje moguće znanje u svom pozivu. Studiranje na ilustraciji omogućit će vam da već kao student surađujete sa nekim tiskovinama, da imate izložbe, da nastupate u medijima. Vizualni studiji su nova znanstvena disciplina koja se u svijetu i u Europi razvija u posljednjih 20 do 30 godina. Nju karakterizira izrazita interdisciplinarnost, dakle povezivanje različitih područja, različitih medijskih koncepata, dakle filmova, televizijskih serija, umjetničkih slika, elemenata popularne kulture, reklame, fotografije, dakle svega onoga što čini suvremenu vizualnost. Ovaj studij je jako značajan za nas tamburaše, jer prije nismo mogli upisati ništa drugo što ima veze baš s tamburom, nego su ljudi većinom upisivali pedagogiju pa su predavali. Ali to, evo, sad je napokon otvoren studij tambure i sad tamburaši zapravo imaju mogućnost upisati poslije srednje glazbene studij, da studiraju taj instrument koji su počeli. Naši studenti su podijeljeni na 4 smjera preddiplomskog studija, to je smjer žičanih instrumenata, to je studij žičanih instrumenata koji uključuje smjer tambure i smjer gitare. I nadalje je studij kompozicije s teorijom muzike, pri čemu razlikujemo studij, to je smjer kompozicije i smjer teorije muzike. Jako smo ponosni na naše studije, baš zato što je posebice na studij tambure koji je prvi kao takav u svijetu, uopće od velikog značaja za Slavoniju, za cijelu Hrvatsku, pa cijelu i regiju ovog dijela gdje god da se svira tambura. Već sada imamo puno kandidata koji nam se planiraju prijaviti iz inozemnih država kako bi došli studirati u Osijek. Pa studirati u Osijeku broj 1 zato što je Osijek baš u zadnjih godinu dana vrvi kulturnim događanjima gdje naši studenti mogu doživjeti svakakve umjetničke događaje. Počeš izbilja od koncerata koji su striktno vezani za muziku, ali mi uključujemo tu i predstave i performanse, to je kazalište, tu je Osječka glazbena srijeda. Tu su razni manji projekti koje recimo pruža Akademija u Osijeku kroz vid svih svojih odsjeka koji pružaju različite kulturne i umjetničke sadržaje.
Akademija za umjetnost i kulturu je ustanova na kojoj će se svaki profesor sustavno i intenzivno posvetiti svakom studentu. Pa, dakle, kada netko upisuje akademiju, najčešće je to jer se želi baviti umjetnošću. A zapravo mi kad dođemo ovdje ne znamo ništa ni o sebi ni o umjetnosti. I ono što mi ovdje najviše učimo je zapravo učimo o sebi da bi naučili stvoriti umjetnost. I na taj način stvoriti svoj izričaj i stvoriti svoj neki stil i način razmišljanja. I mislim da je to ujedno i najveći izazov. Na akademiji mi se u biti ne bavimo umjetnošću, bavimo se ljudima. Bavimo se svojim studentima u jednom divnom, skoro mogla bih reći obiteljskom ozračju, zajedno istražujemo. Koristimo se umjetnošću kao alatom spoznaje, ali i kao poligonom za vrlo dobru zabavu. Na odsjeku za kazališnu umjetnost obrazujemo buduće scenografe, kostimografe i lutkarske tehnologe. Kazalište nije samo gluma, nego je nešto što se prije svega gleda. A mi u suradnji sa svojim studentima tome što publika vidi pokušavamo dati smisao, dati značenje, dati nekakvu simboliku koja će kod gledatelja proizvesti istu onu emociju koju su mladi umjetnici imali prilikom stvaranja kazališne predstave. Studirati na ovom odsjeku je vrlo interesantno i zabavno iz nekoliko razloga. Prvi razlog su naravno profesori koji imaju vrlo otvoren i interaktivan pristup prema nama studentima, što znači da ti nikada nije teško pojaviti se na predavanja. Drugi razlog je naravno činjenica da nas na ovom odsjeku nema toliko brojčano puno kao na možda nekim drugim fakultetima, pa vlada jedna vrlo prisna atmosfera u kojoj svaki profesor zna tvoje ime i tvoje potencijale. Treći razlog je naravno super lokacija, budući da se nalazimo u samom srcu stare Osječke tvrđe, koja je puna raznih kulturnih i zabavnih sadržaja iz kojih i često crpimo inspiraciju. Ovaj odsjek će pred tebe kao studenta uvijek stavljati različite izazove u obliku raznih projekata za kulturne i kreativne institucije, kroz koje ćeš moći pokazati svoja znanja i svoje vještine. A naravno, izazov će ti biti i različiti kolegi na kojima ćeš morati pokazati svoju spremnost za kreativno marketinško razmišljanje, spremnost da sam snimiš i montiraš dokumentarni film ili pak spremnost da izađeš pred publiku i održiš javni govor. Akademija za umjetnost i kulturu postala je mjesto novih susreta, mjesto jedne nove, izazovne, provokativne priče. Priča koja u stvari povezuje sve sfere umjetnosti i kulture i jednu snažnu cjelinu vođenu pozitivnom energijom. Tu kulturu, tu umjetnost i kreativne industrije upravo će medijski stručnjaci koje zajednički stvaramo pomoći upakirati u gotovi proizvod. Akademija za umjetnost i kulturu je pravo mjesto za studente koji žele upravljati projektima u kulturi, umjetnosti i kreativnim industrijama, pritom oblikujući budućnost korištenjem interdisciplinarnih znanja i vještina. Studirati na akademiji znači razvijati različite kompetencije u različitim poljima od organizacije događanja, upravljanja projektima, do marketinga i financiranja u kulturi i kreativnim industrijama, uključujući brendiranje i odnose s javnošću. Studiranje na Akademiji za umjetnost i kulturu na najvišoj razini posebno je zanimljivo. Radi se o poslijediplomskoj razini i tu imamo specijalistički studij kreativnih terapija sa 4 smjera, art terapijom, muzikoterapijom, dramaterapijom i terapijom pokretom i plesom. Ti smjerovi izvode se u suradnji sa vrlo etabliranim sveučilištima iz cijelog svijeta. Tu su vodeći George Washington University iz Washington DC-a i Roehampton University iz Londona. Također surađujemo sa velikim brojem udruga civilnog sektora, kliničkim bolničkim centrima, velikim brojem potrebitih populacija. Studijski program kreativnih terapija izvodi se u suradnji sa Medicinskim fakultetom, kliničkim bolničkim centrom i velikim brojem udruga civilnog sektora.